svi ovaj, prevare. Čovjek je prevare. Pogledaj šta radi, a ništa ne radi za spasenje. Kaže, pa nas je, kaže, iako, mislim na grešnike, neprestano okuša nemire i zadovoljstva svoga srca. Znači, srce mu radi zabrinutost, nemir, pa onda dođe do promjene, pa naslada, pa radost, pa ushićenje, pa onda opet zabrinutost, nemir, opet naslada. Kaže, a za duhovne stvari je potpuno neosjetljiv. Pazite, jedno paralelno življenje. Ovamo ima neka dinamika, dobro je, nije dobro, zadovoljan sam, nisam zadovoljan, hoću i dobio sam, srećan sam, a što se tiče duhovnih stvari, ništa, nikakva reakcija. Srce tamo uopšte ne učestvuje. Znate kakva je raspogućenost. I završava ovu glavu, kaže, sve snage grešnikovog bića razbijene su grijehom, a u njemu se gnijezde slijepilo, nemar i bezosjećajnost. On ne vidi svoje stanje, pa zbog toga ni ne osjeća opasnost svoga položaja. Ne osjeća opasnost koja mu prijeti, kao što je ni bogataš nije osjećao, jer zar ne danas? Svaki dan je sel, skerlet, či neprestano vesel, uopšte nije osjećao opasnost, a strašna opasnost. I on je na kraju završio, gdje je završio. A svo vrijeme je bio u velikoj opasnosti koju on nije vidio. Muzika i veselje, i skerlet, i svile, svaki dan. Ne osjeća opasnost koja mu priti, pa se zbog toga ni ne brine kako će se od nje izbaviti. Ni na pamet mu ne pada da bi nužno morao da se izmijeni i spase. On se nalazi u potpunom i ničim nepokolebljivom uvjerenju da je u položaju koji mu dolikuje, riječju da je sve u redu. I da sve treba da ostane tako kako jeste. I zbog toga on svako opominjanje na drugi način života smatra izlišnim, suvišnim. Ne sluša ga i čak ne može da shvati čemu takvo podsjećanje. Kloni ga se i izbjegavaju.